Općina Medulin dobila je novi prostor za pohranu arhive, čije će pretraživanje sada biti puno brže, lakše i preglednije. Riječ je o prostoru u prizemlju općinske zgrade gdje se nalazi pisarnica i gdje se dosad čuvala arhiva, koji je sada preuređen i opremljen novim modernim pokretnim arhivskim ormarima, za što je iz proračuna izdvojeno 120.000 kuna. Namjera za nabavku ovih arhivskih ormara bila je omogućiti objedinjavanje, odnosno pozicioniranje dugotrajne arhive na jednom mjestu, osiguravanje kvalitetnih uvjeta za dugoročno čuvanje istih, što na neki način omogućava da uz to što će se povećati kapacitet za smještaj dugotrajne arhive, koje nažalost svakim danom imamo sve više, tako će su stvoreni preduvjeti da ti predmeti budu čuvani na najkvalitetniji mogući način, a u smislu očuvanja i od oštećenja, a s druge strane, ukoliko se vi potreba, da se značajno ubrza i mogućnost pronalaska i dostave u daljnji rad. Tako je praktički cijela povijest općine Medulin, a riječ je o vremenskom razdoblju od 30 godina, smještena na jednom mjestu i posložena po vremenskom periodu. Što će za posljedicu imati puno kvalitetniji rad kako same arhive, ali i puno bržu mogućnost pronalaska traženih dokumenata. Svjesni smo da dugotrajna arhiva jako brzo raste, tako da evo već sada s ovom investicijom općina je dobila nekih 220 metara dužnih za smještaj trajne arhive. Međutim, nakon objedinjavanja velik dio je već popunjen. Međutim, sa tim je dobijena puno veća funkcionalnost i određeno vrijeme smo, ajmo reći, možemo tako reći, mirni. A koji sve dokumenti i akti čine arhivsku građu, VD pročelnika za opće poslove i društvene djelatnosti pojašnjava. U principu, najveći dio trajne građe sačinjava se od odluka općinskog vijeća, odluka o porezima i ono što najveći generator je izdavanje građevinskih dozvola, uporabnih dozvola. Znate i sami da je općina taj dio posla preuzela od strane Istarske županije, a to sa sobom povlači i rast trajne arhive, tako da je ovo samo jedan korak na putu da se omogući kvalitetno zbrinjavanje, odnosno kvalitetan rad sa dugotrajnom arhivom. Uz arhivu se nalazi pisarnica, što omogućava da se svi ulazni dokumenti kvalitetno protokoliraju i nakon obrade referenata kvalitetno arhiviraju.